Pa ja sam na Facebooku svom objavio, neki mediji su prenijeli, dakle, voditeljica tih, takozvana voditeljica tih rodnih studija bila kandidatkinja vrlo nedavno na izborima SDSS-a. Ne znam sad kako to nije politizacija. Dakle, ako imamo autonomiju sveučilišta, onda se zna što je to autonomija sveučilišta. Međutim, ključnu stratešku državnu politiku u obrazovanju vodi vlast koja je izabrana na izborima, a ne koje kakve parapolitičke strukture, akademske, samozvane akademske elite, koje će onda, skrivajući se iza autonomije sveučilišta, nametati ideološko profiliranje pojedinih fakulteta. Dakle, protiv toga smo svakako i smatramo da država mora imati jasnu stratešku obrazovnu politiku u domeni visokog obrazovanja. Što to država može napraviti, može više? Pa ako država može napraviti, to znači da na temelju zakona ima pojedine moći u smislu regulacije da izdaje dopusnice za izvođenje pojedinih programa, i ako ona ima priliku, dakle, izdati ili ne izdati tu dopusnicu, onda će tako i postupiti u skladu sa mišljenjem aktualne vlasti koja je na izborima dobila povjerenje. Hvala. To znači da nijedan sveučilišni profesor, nego studenti više ne, ja uopće nemam ništa protiv da budu... Da, to nije nikakav problem. Međutim, ne može se skrivati iza toga da je Bogom dan, u smislu da sve ono što on smisli, da to mora proći, jer ako ne prođe, onda je to miješanje države. Da, država se mora miješati, naravno da se mora miješati, država se neće miješati u to tko će postati docent na nekom fakultetu. To je autonomija sveučilišta. Dakle, država se neće miješati u kadroviranje. Nema nikakvog problema. Neka gospođa iz SDSS-a ili netko iz Domovinskog pokreta postane docent ako ima sve uvjete za prelazak iz višeg asistenta u docenta. Zna se koji su to uvjeti prema uvjetima rektorskog zbora. To se ne može miješati. Međutim, koji će se program prihvatiti, to je domena države, to nije domena same autonomije sveučilišta. Dakle, ne smijemo miješati takve stvari. Jedno je autonomija u smislu funkcioniranja sveučilišta, a sasvim je nešto drugo što će se predavati na tim sveučilištima i koji će biti programi. Na koncu konca, ako je zakon takav, pa pazite, ja ne znam zašto bi o tome uopće razgovaram. Jer ako država nema ingerencije da se miješa, onda se neće ni miješati. Ali očigledno zakon kaže da ima, jer mora dati krajnju dopusnicu za izvođenje pojedinog studija. Pa onda, ako se država nema alate da bi se miješala u izvođenje samog programa, onda će se program izvoditi. Ali očigledno da ima, kad su se toliko uzio gune. Jel se vama čini da je premijer na vašoj strani, da tako kažem, pitala sam ga jučer, pa nije baš bio decidiran, ministar Fuchs je već ranije rekao što je već rekao, ali što vam se čini? Kao prvo to se ponovo malo ideološki provociraju, to je čak i prekasno za tu proceduru, to se sasvim sigurno do godine neće, od 1.10. neće održavati, čak i da je to sad prošlo, ne bi imali vremena to uvesti u kalendar što se tiče opterećenja nastave, povjere nastave i sve to skupa. Svako ko radi na sveučilištu zna koje su to procedure, daleko je to još od primjene, od nekakvog idejne faze nekakvog sveučilišnog studija do same izvedbe treba proći puno godina, ali kažem još jedan put, znakovito je da to sada ide, i što se mene tiče, ako država ima mehanizme da to spriječi, treba svakako spriječiti, zato što... Zapravo ja uopće ne vidim šta bi se tamo toliko dugo studiralo. Dakle, sve to što je tamo navedeno u programu stane u dva sata neke nastave jednog kolegija. Dakle, to je čista banalizacija priče, ideologiziranje koje je nepotrebno. Dakle, ako prođete malo kroz taj program, ne morate biti niti stručni, samo laički prođite, to je zapravo ništa drugo nego jedno banaliziranje. Dakle, proučavanje povijesti feminizma, povijesti ovog onog, rodova, definicije rodova. Dakle, to uopće nije vrijedno studijskog programa. I da nije ideološka podloga, to nikad ne bi niti pokušalo biti dio studijskog programa. Kad će zakon uopće doći na dnevni red? E sad, to stvarno ne znam. Danas su
stručnjakinje za ženska prava, odnosno neko se vaki pitanjima govorila o tome, pa kažu da bi trebalo biti, da bi trebalo postati zakonski članak, odnosno odredba koja bi kaznila one koji ometaju pokušaj donošenja takve odluke. Ne znam, ne bih to komentirao. U svakom slučaju, ono čime se ja bavim, a to je isključivo, opet se vraćamo u sferu ljudskih prava, to je da ću uvijek biti u obrani prava liječnica i liječnika da imaju priziv savjesti ukoliko to smatraju da, je, da, im, da, im je, da im je to potrebno i da im se u tome ne ometa i medijski ne stigmatizira. To je početak i kraj mog djelovanja u tom smislu. Evo, hvala lijepo. Recite. Sad idemo u promjene spola, vidimo sve zemlje koje imaju rodne studije, skupaj tako da se može mijenjati spol. Djeca znaju što pred godinama u Njemačku mogu jednogodišnje promijeniti spol. Kako mi u Hrvatskoj s tome naši? Dobro, ja, vi znate da sam svoje stajalište oko toga uvijek iznosio. Dakle, to je, kao prvo, promijeniti spol nije moguće. Spol je rođenjem zadan i nije ga moguće promijeniti. Sama transrodnost se još uvijek vodi kao dio WHO klasifikacije u smislu psihološkog poremećaja, a te takozvane promjene spolova su zapravo jedan dio psihoterapije protiv kojeg mi svakako jesmo. Hvala.